Prije godinu dana pokrenuli smo jedan projekt koji smo prijavili na natječaj Ministarstva vanjskih i evropskih poslova Republike Hrvatske zajedno sa još 7 partnera iz ukupno 4 države. Projekt se zove Za žene povezane znanjem i iskustvom, a najvažnije u svemu je osnaživanje žena u ruralnim područjima. Što to znači osnaživanje? S jedne strane da se maknemo od stereotipa i da pokažemo da su to stvarno žene koje su jake, moćne, obrazovane, koje obavljaju svoje poslove na stručan način i koji teže s jedne strane i zaštiti baštine, njenoj revitalizaciji, a s druge strane poticanju poduzetništva.